Agencija za kvalitet i akreditaciju zdravstvene federacije Bosne i Hercegovine, AKAZ, radi na razvoju standarda koji će pomoći zdravstvenim djelatnicima da pružaju bolju, sigurnu, kvalitetniju zdravstvenu uslugu prema pacijentima. Mi se vrlo radujemo ovoj suradnji koju imamo sa organizacijom MyRight, koja okuplja udruženje osoba sa invaliditetom, koje nam pomažu svojim sugestijama, komentarima, prijedlozima, da mi poboljšamo, naprijedimo naše standarde za akreditaciju, certifikaciju zdravstvenih ustanova i vjerujem da evo već imamo početne uspjehe i rezultate, kažem, jako sam zadovoljan tom vrstom saradnje i mislim da ovu saradnju treba jačati i produžiti u budućem periodu.